S nama dalje župan Sisačko-Moslavačke županije Ivo Žinić. Danas je održana tiskovna konferencija gdje je zapravo župan koalicijskim partnerima predložio da podrže Kolindu Grabar-Kitarović za buduću predsjednicu. Župane, zbog čega? Predsjednik Josipović nije dobar za Hrvatsku. Pa naravno, vidljivo je to iz dosadašnjih pet godina njegovog mandata, da nažalost evo nažalost na svih stanovnika Republike Hrvatske gospodin josipović nije polučio ni u jednom segmentu nešto što bi e, moglo biti dobro za republiku hrvatsku i za njene stanovnike imao je pet godina mandata u kojima je mogao e, utjecati na rad vlade nije to napravio nije želio e sada u ovoj kampanji pokazuje da bi on u drugih pet godina ako dobije povjerenje od građana nešto učinio. Mislim da su naši ljudi dovoljno pametni, mudri i da će izabrati pravi put, da će izabrati bolju Hrvatsku, da će izabrati promjene koje su nama nužne na, u svim segmentima življenja, prije svega u gospodarskom dijelu, jer Hrvatska je na koljenima i novih pet godina značilo bi propast za Hrvatsku, pa evo s te strane e, smo i danas pozvali koaliciju, dakle sve koalicijske partnere u Županiji Sisačko-Moslavačkoj, domoljubnu e, koaliciju koja ima drugačije svjetonazore, koja želi promjene, koja želi vratiti ono što je nekada Hrvatska imala, zajedništvo kroz domovinski rat. Nažalost, u ovih zadnjih pet godina, a možemo reći i tri godine vlade Zorana Milanovića, Hrvatska je razjedinjena. Nama treba ponovo doći ljudi koji nude optimizam, a upravo gospođa kolinda grabar kitarović je osoba koja može pokrenuti određene procese i ja očekujem već sljedeći tjedan dakle nakon pobjede na izborima da će sazvati kako je najavljeno sjednicu vlade republike hrvatske gdje će tražiti da se naprave određene promjene ako vlada nije sposobna da bilo što učini onda kako je i sinoć rekla neka pokupi papire sa trga Svetog Marka i neka ode i pusti ljudima koji znaju kako treba upravljati i voditi ovu državu. U posljednje vrijeme u sve ove probleme koje ste spomenuli gospodarske i ine, dosta se podsjetava predsjedniku Ivi Josipoviću da nije dovoljan domoljub. Kakvo je vaše mišljenje? Pa nažalost, evo, um, u zadnje vrijeme pokušava se on malo, pretvoriti, ja bih rekao odglumiti, on je vješt glumac, ali uh, upravo mi nudimo drugačiju osobu. I uh, vidim u gospođi Kolindi Grabar Kitarović da ona ono što govori da istinski tako i živi. Nažalost, gospodin Josipović nije to pokazao ni ovih pet godina, a moramo se vratiti i tridesettak godina unazad, on i ekipa koja je uz njega nisu ni htjeli ovu Republiku Hrvatsku. Pa evo, nek se makne, neka pusti ljudima, domoljubima koji žive za ovu Hrvatsku da vode, jer oni zasigurno znaju kako treba voditi ovu državu. 11. će glasači reći svoje, evo vaša poruka javnosti. Pa evo, ja bih pozvao sve stanovnike Sisačko-Moslovačke županije da masovno izađu na izbore, da donesu promjene koje su nam nužne, jer i u prošlih pet godina mandata josipović je obišao ovu županiju nekoliko puta nažalost građani i stanovnici ove županije to nisu osjetili osim privatnih zabava u vikendicama dakle nije se odrazilo ni u jednom segmentu življenja ove županije pa evo dragi moji stanovnici, građani i građanke Hrvati, Hrvatice i sve nacionalne manjine pozivam vas da izađete 11. sječnja na izbore, date svoj glas Kolindi Grabar-Kitarović, koja će zasigurno promijeniti smjer u Republici Hrvatskoj, a na taj način pomoći i Sisačko-moslavačkoj županiji.